Kutija Šibica je opravdala svoje ime i da je to jedan od zaštitnih znakova Zagreba. I da god se kaže Kutija Šibica, svi znaju da je da turnir malog nogometa koji se održava u 12. mjestu u Zagrebu. Kada se sjetim prvih dana i danas ulovim emocije i sjećanje na sve ove turnire. Pa evo, sretan i ponosan što smo večeras ovdje na 45. izdanju Kutije Šibica. Hvala još jednoj divnoj publici, hvala pravim poštenim igračima koji su se borili do kraja i hvala Zagrepčanima što su napunili Kutiju Šibica. Još jednom poslije najboljeg adventa u Europi pokazalo se da je Kutija Šibica najbolji malonogometni turnir u Europi. Hvala svima, posebno organizatorima, ustanovi za upravljanje športskim objektima i cijelom timu na čelu sa Marinkom Tomićem i Diki koji su to savršeno organizirali. Hvala vam. Ovo je jedan od najljepših trenutaka u karijeri, znači i veliko nogometaši, malo nogometaši, kako se kaže, nije igrač onaj koji nije osvojio kutiju. Evo, hvala Bogu, ja drugi puta. Kutija je sve! Pa evo, nakon prvog osvajanja kutije, mogu reći da su dojmovi fenomenalni. Nadam se da nije zadnja kutija. Vraćamo se sljedeće godine, pobrano naslova. Moram dečkima čestitati sigurno, bez primljenog gola, bez njih to sigurno ne bi bilo moguće. I ništa, vidimo se sljedeće godine opet. Dojmovi iz Kutije, naravno, puna dvorana. Ne znam kad je to bilo zadnji put u Kutiji, u finalu, tako da nadam se i ne zadnji put.